Chinatown. Gledajte ovdje kako izvozno sve to Kinezi. Ovo je sve to Chinatown. Začini sve što je gluposti u medicini nekoj. Sve što je. Ovo Kina da se pičku materiju. Evo, sve to je na kineski napišano. Džinđiri, minđiri, što se ovdje, nekoj korenja, nekoj gritski, kizne što se, nekoj drugi robot. Interesno. Evo, nekoj pušena patka. Ovdje kao što je ovo zlato. Ovdje kao što je kizne što je, ne meni se baš nešto sjajno. Evo ovdje kao je ova morska hrana. Evo neka škampi. Ne znam. Evo i ovdje kao. Ovdje kao što se škampi. How are you? Tog, evo ona tamo. Sve to i na ova strana se peta. Interesno, imaš ovo se vidi. Namo sad pešačka zona. Ništa kao pazarček. Evo. What is this? Grape. Yeah, I can try. 300 baht. 1 kilo. 1 kilo? Yeah, this 100 baht. Very good. Evo kako grozdje ova. Ok, thank you. Nešto kako grozdje je. Mi dali da probam. Vidi ovdje. Prešio vidi kukavica. Ovo, fantastično. Ovdje se grozdja nešto kako slivi grozdja. Fantastično. Evo je praske. Super je ovdje. Laka za ulična hrana. Ovošja mnogo. Še i probam ovdje mnogo različne ovošja še probam. Super je, ovo je već Chinatown.